Mjesec je uobičajena pojava na našem nebu, pa ga katkad možda uzimamo zdravo za gotovo. Međutim, to je fascinantan objekt sam po sebi, te smo ljudskim i robotskim misijama tek zagrebali njegovu površinu. Tako se ispod mjesečevog regolita kriju špilje, kroz koje je nekada, u vrijeme njegove vulkanske aktivnosti, tekla lava. Iz orbite smo već fotografirali ostatke urušenih špilja, kao i jame koje vode u netaknute špiljske sustave, ali ih još nismo obišli astronautima niti robotima. No to su mjesta koja će u nadolazećoj fazi istraživanja mjeseca sigurno biti posjećena. Naime, upravo mjesečevo podzemlje... Mjesečevo podzemlje? Probajmo ovako. Upravo podmjesečje pruža možda najbolje mjesto za buduća ljudska prebivališta. Velike špilje ispod više desetaka metara stijena dobro su izolirane od ekstremnih uvjeta koji vladaju na površini. Tako obitavanjem u njima, bez većih infrastrukturnih ulaganja, dobivamo zaštitu od kozmičkog i sunčevog zračenja, meteorita i mikrometeorita, kao i stabilnu temperaturu, za razliku od one na površini, koja ima hod od gotovo 300 stupnjeva između lunarnog dana i noći. Na početku smo novog doba ljudskog istraživanja mjeseca, kad gotovo sve svemirske agencije imaju kratkoročne i dugoročne planove za posjet tom našem prirodnom satelitu. Tako NASA, u suradnji sa brojnim agencijama diljem svijeta, radi na ambicioznom planu izgradnje svemirske postaje u mjesečevoj polarnoj orbiti. Za više informacija o tom projektu pogledajte video gravitacionog manevra. Link je u opisu. Njegov kanal pun je zanimljivih videa koji se bave astronomijom i astronautikom, pa svakako bacite pogled i pretplatite se. Kad smo već kod gravitacionog, uskoro bi trebao proći iznad nas. Eno ga, ko urica. Za trenutak gravitacioni manevar ovdje. Kako teče istraživanje jame u moru tišine? Pozdrav gravitacioni, upravo stojim na platformi dizala i spremam se spustiti u jamu. Prikupit ću uzorke tla, postaviti temperaturne sonde i obaviti detaljna mjerenja, pa se vraćam roverom do baze Artemis. Za trenutak, kada planirate povratak na stanicu? HLS poljeće za 48 sati. Javljamo dodatne informacije po povratku u bazu. Primljeno za trenutak, čekamo vas. A što se krije tamo dolje? To je već neka druga priča.